Danas ćemo pričati o nečemu što direktno utiče na vaš uspjeh, sreću i mentalno zdravlje. O prijateljima koje birate. Jim Rohn je rekao da smo prosjek 5 ljudi s kojima provodimo najviše vremena. Ali znate šta? Stoici su ovo znali prije 2000 godina. Seneca je pisao: jedna pokvarena jabuka pokvari cijelu korpu. Zašto je ovo toliko važno? Jer vaši prijatelji nisu samo ljudi s kojima provodite vrijeme, oni su ljudi koji oblikuju vaše misli, vaše navike, vaše ambicije. I baš zato su Stoici razvili sistem za biranje pravih ljudi. Danas ću vam otkriti 7 znakova koje su Stoici koristili da prepoznaju prave prijatelje. I ovo nije obična lista. Ovo su bezvremeni principi koji će vam pomoći da izgradite krug ljudi koji će vas uzdići, a ne povući dolje. Prvo je iskrenost bez surovosti. Prvi znak prave osobe je njihova sposobnost da budu iskreni, ali na konstruktivan način. Epiktet je govorio o ljudima koji govore istinu bez mača u ruci. Pravi prijatelj će vam reći kad griješite, ali neće to uraditi da bi vas ponizili ili pokazali svoju superiornost. Uradit će to jer im je stalo do vašeg rasta. Evo primjera. Zamislite da radite na biznis ideji koja ima očigledne nedostatke. Lažni prijatelj će vam samo reći super ideja da izbjegne neugodnost. Toksična osoba će vam reći to je glupost bez ikakvog objašnjenja. Ali pravi prijatelj će reći sviđa mi se tvoj entuzijazam, ali hajde da razgovaramo o nekoliko izazova koje vidim. Drugo je konzistentnost u vrijednostima. Marko Aurelije je pisao o važnosti ljudi čija djela odgovaraju njihovim riječima. Ovo je drugi ključni znak. Ne tražite savršenstvo, tražite konzistentnost. Pravi prijatelj možda neće uvijek uspjeti živjeti prema svojim vrijednostima, ali će se uvijek truditi. I što je najvažnije, kad pogriješe, priznat će to. Obratite pažnju kako se osoba ponaša kad niko ne gleda, kako tretiraju konobare, kako reaguju kad su pod stresom. Te male stvari otkrivaju njihov pravi karakter. Treće je radost u vašem uspjehu. Ovo je možda najvažniji test koji su Stoici koristili. Seneca je pisao da pravi prijatelj nije onaj ko se raduje vašoj sreći, već onaj ko se iskreno raduje vašem uspjehu. Znate onaj osjećaj kad podijelite dobru vijest s nekim, a njihov osmijeh ne doseže do očiju, ili kad vam čestitaju, ali nekako kroz zube. To je znak da ta osoba nije pravi prijatelj. Pravi prijatelj će biti iskren u svojoj radosti zbog vašeg uspjeha. Neće osjećati potrebu da umanji vaše postignuće ili da ga uporedi sa sobom. Vaš uspjeh je njihov uspjeh. Četvrto je prisutnost u teškim treningovima. Prijatelj se poznaje u nevolji. Ova poslovica ima korijene u stoičkoj filozofiji, ali stoici su otišli korak dalje. Nije poenta samo u tome da li će vam neko pomoći kad vam je teško. Poenta je u tome kako će vam pomoći. Pravi prijatelj neće samo biti tu da vas sluša. Bit će tu da vam pomogne da pronađete rješenje. Epiktet je govorio o prijateljima koji nas čine boljima kroz teške trenutke. Oni ne nude samo površnu utjehu. Oni nam pomažu da rastemo kroz izazove. Peto je samostalnost i međuzavisnost. Ovo je fascinantan koncept koji dolazi direktno iz stoičke filozofije. Pravi prijatelj je istovremeno potpuno samostalan i spreman za duboku povezanost. Šta to znači? To je osoba koja ne treba vas, ali vas želi u svom životu. Može biti sama, ali cijeni zajedništvo. Ne stvara dramu iz dosade, ne koristi prijateljstvo za popunjavanje praznine u sebi. Šesto je intelektualna poniznost. Stoici su posebno cijenili ljude koji mogu priznati da ne znaju nešto. Ovo je možda iznenađujući znak, ali je nevjerovatno važan. Pravi prijatelj nije osoba koja ima odgovor na sve. To je osoba koja je spremna reći ne znam i još važnije možda griješim. Marko Aurelije je pisao o važnosti ljudi koji su spremni promijeniti mišljenje kad se suoče s boljim argumentima. To pokazuje intelektualno poštenje, želju za učenjem, odsustvo ego barijera. Sedmo je aktivno podsticanje rasta. Posljednji znak je možda najrjeđi. Pravi prijatelj vas aktivno potiče da rastete.
čak i kad to znači da ćete ih možda prerasti. Seneca je pisao o prijateljima koji nas vuku prema gore. To su ljudi koji dijele prilike s vama, preporučuju vas drugima, izazivaju vas da budete bolji, raduju se vašem rastu. Ovih 7 znakova nisu samo lista osobina. Ovo je sistem koji su stoici razvili kroz vjekove iskustva. I ono što je fascinantno je da je jednako relevantan danas, kao i prije 2000 godina. Ali zapamtite, ovo nije samo lista za procjenu drugih. Ovo je i lista za samoprocjenu. Jer ako želite privući prave prijatelje, morate prvo biti pravi prijatelji. Postavite sebi pitanje: koliko ovih osobina vi pokazujete u svojim prijateljstvima? Da li ste iskreni bez surovosti? Da li se istinski radujete tuđem uspjehu? Da li aktivno pomažete svojim prijateljima da rastu? I najvažnije, nemojte čekati da pronađete savršene prijatelje. Počnite biti prijatelj kakav biste željeli imati. Ako vam se svidio video, podijelite ga s prijateljima kojima bi mogao pomoći. Lajkujte, subscribeujte se i uključite zvonce da ne propustite sljedeći video. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu.